dogovoreno je da bi odmah na početku imali procesiju sa kipom svetoga ili makar smo malo sumnjali u ovo vrijeme i znate da je Jovina isčepala prije pola sata, evo Bog je dao, malo se razvedrlo. Mi ćemo sada ovim redom krenuti u procesiju. Križonoša. Iza križa djeca, iza djece muškarci, iza muškaraca kip svetoga Ilije, iza svetoga Ilije mi svećenici, iza nas pjevači, a onda ostali da se pridruži. Ići ćemo do centar gradine, okolo križa, pjevajući putem normalno, vraćamo se ponovo ovdje u crkvu i onda će započeti euharistijsko slavlje. Posebna milost za našu zajednicu koja se svake godine duhovno obnavlja ugledajući se na svoga proroka kao čovjeka vjere, pouzdanja i ljubavi, kao beskompromisnog borca za Božje principe. Stoga mu se utecimo. U teškim smo duševnim iskušenjima, čini nam se da nam je Bog dalek, daj da ne sustamo na putu vjere, već ustrajemo do konca te baklju djedovske vjere prenesemo na nova pokoljenja, molimo te. Gospodine, sliši nas. Nepravda i neistina haraju svijetom. Ti si se borio protiv jedne i druge. Daj da bijemo herojski boj za pravdu i istinu koje konačno moraju pobijediti, molimo te. Gospodine, sliši nas. Ima trenutaka neizvjesnosti i nesigurnosti, tjeskobe i malodušnosti. Daj nam duh strpljivosti, pouzdanja i smisla za čekanje, molimo te. Gospodine, sliši nas. Naš je narod putnički narod. Isprosi od Boga da on bude vladar naših putovanja, vođa naših planova i budni čuvar naše sadašnjosti i budućnosti, molimo te. Gospodine, sliši nas. Tvoj svijet je bio pun idolatrije. I nama su bogovi postali novac, vlast i uživanje. Spali te lažne bogove da možemo slobodno disati zrak pravi ljudski i kršćanski vrednota, molimo te. Gospodine, sliši nas. Ti si zajednički svetac katolika, pravoslavaca, muslimana, židova. Daj da raste međusobna ljubav i bratstvo među ljudima, a posebno među našim narodima, molimo te. Gospodine, sliši nas. Na kolima si pošao vječnost, daj da i mi jednoga dana, poneseni snagom dobrih djela, dođemo do mjesta mira i sreće, molimo te. Gospodine, sliši nas. Pogledaj, Gospodine, narod koji vapije tebi, usliši ove naše molitve. Daj da ti sve revnije služimo i tako postignemo vječnu radost po Kristu Gospodinu našem. Amen. S
Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetom. Kako bijaši na početku, tako i sada je za sve vjerne mrtve, za sav naš narod, mir u našoj domovini, Bosni, Hercegovini, u cijelom svijetu. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakodnevni daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi Bravo Mario, milosti puna Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na časti noć naša. Živima blagoslovi mir, preminulim pokoj vječni daruj Gospodine. I svjetlo svjećani među svijetu. Neka počivaju miru Božjem. Amen. Sveti Ilija proroče, moli za nas. Evo samo koja riječ prije nego što primimo blagoslov i raziđemo. Današnji dan je svakako dan koji će u povijesti župe gradina, a isto tako i obnovljene općine. Neki kažu novo formirano. Ne, gradina je obnovljena općina, u svoje vrijeme je bila općina. Biće svakako povijesni dan zapisan zlatnim slovima, jer evo, Gradina i kao župa, a evo kao i obnovljena općina, doživljava danas da uz ovo slavlje Svetoga Ilije, kojega je predvodio, ja bih mogao reći, ne se Vlado Ljud, general Svetog Ilije, naš dragi Vlado, domaći sin, a drugi general, to je Đuro Dečak, evo sad dok se mi pojavimo dole pred prostorijama općine, otvorit će simbolično presjeći vrpcu. Mi ćemo svećenici, svi ovako kako jesmo ovdje obučeni, sada ići dole do općine, ući, blagosloviti i zaželiti doista predajom najprije križa, da u toj općini bude križ u kojega će svi oni koji budu radili, radeći za ljude, pa i onda kad im bude teško ili kad misle ili pomisle da su na izmaku snaga, neka pogledaju u križ, bit će im lakše i bit će strpljiviji sa nama ljudima, onima kojima se budemo im obraćali, a gledajući Isusa ićemo naprijed. Predaću im ja i Bibliju, knjigu koja je svakako svetinja nad svetinjama, koju sam prije 2 godine ja dobio u Neumünsteru u Njemačkoj, kad sam se pojavio kao protjerani iz Bosne, koji sam ostao evo golim životom živ, i pojavio se u Njemačkoj kod kolega, jedan od kolega mi je tu Bibliju dao, rekao, Mato, ne boj se, Bog je s tobom, a ovu Bibliju nosi uzar se, bit će ti dobro. Ja ću nju, koju sam ja dobio kao simboliku, da mi bude pratilica, evo predati načelniku općine, neka bude na stolu i u prostorijama, pratilac u svim ovim teškoćama njega i oni koji njega budu naslijedili, samo smjelo naprijed. Lako, podijelimo vas. Gospodin s vama i s duhom tvojim. Blagoslovio vas svemogući Bog, Otac, Sin i Duh Sveti. Amin. Pođimo u miru. Čovjek je radom svojih ruku neprestano usavršavao dijelo stvaranja, pa neka i oni koji će ovdje raditi u prostorijama usavršavaju. Gospodin stvorio ne samo da im da plodove zemlje i rada ruku njegovi, nego i plodove duha. Pa pomolimo se, Bože, ti po svojoj providnosti ne kratiš svoj obilni blagoslov ni jednoj ljudskoj djelatnosti, ni tjelesnoj, ni duševnoj. Podaj da ljudi ovim prostorijama, rješavajući pitanja, razmrse što je zamršeno i uz pomoć tvoje zaštite dođu do sretnih rješenja, te i glatko provedu po Kristu Gospodinu našem. Ovo je samo ono tamo. Ja, i ono, i ono tamo, i ono tamo. I ovo. Sada gradonačelniku predaj križ koji će ga sjećati da nije to postao lagan. Rekli smo to i u crkvi, on je to čuo. Hvala lijepo. Ja sam rekao da predajem jednu Bibliju koju sam ja na početku izbjeglišta iz Bosne dobio u Njemačkoj. I rekli su mi,
tu Bibliju čuvaj, vodit će te kroz život. Pa evo, vodi me, evo ja je rado poklanjam i ovdje, ali da je vidimo u ovim prostorijama, naravno, da isto tako ta Biblija bude simbol naše čestitosti, poštenja, rada, sve za ljude. Hvala. Pa i mudrosti svakako. Evo, ja vas pozivam.